duszą wielą bieg sam Twój, za ten czas niewiruś Boj. Poštovani dobročinitelji i prijatelji, cijenjeni zvanici i dragi gosti. Posebnom radošću pozdravljam vas danas okupljene u ovoj lijepoj i svečanoj prigodi otvaranja Caritasove kuće za mlade da život imaju. Radosna sam i ponosna što smo se 13 mjeseci poslije polaganja kamena temeljca ponovno našli na istome mjestu. Da bismo rekli hvala za sve što je učinjeno i hvala za sve ono što danas gledamo i što otvara prema budućnosti. Prema podacima Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku te Državnog zavoda za statistiku, u Republici Hrvatskoj u domovima za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi smješteno je oko 800 djece i mladih. Njihov je najveći problem što nakon navršene 18. godine, a u slučaju daljnjeg školovanja najkasnije do napunjene 21. godine života, moraju napustiti dom i započeti samostalan život. Projekt koji je urodio plodom ovog doma kojeg danas otvaramo, akcija Caritasa Zagrebačke nadbiskupije pod nazivom Da život imaju, ukazala je na probleme s kojima se susreću mladi bez primjerene roditeljske skrbi, kao i na potrebu rješavanja poteškoća i zapreka na koje nailaze u školovanju, osamostaljenju i svakodnevnom životu. Bog je čovjek. Bog je uvijek na strani čovjeka. Bog želi život čovjeka. I oni koji žele slijediti Isusa kao njegovi vjernici, kršćani, trebaju biti po primjeru Isusa Krista. Caritas je bitni dio kršćanske vjere. Zato smo ovdje da zahvalimo Bogu za djelo dobrote koje se ovdje očitovalo. Ova kuća, ovaj dom, da život imaju, je djelo dobrih ljudi. Hvala svima. Malo ćemo se potruditi da svaki čak ima jednu ovakvu blagavaonu. Učeni koji studiraju ješću u koji rade jesućeni ide na poslu. Tu preko dana, jutri naravče bili prvi pripremiti se vjeru. Svaki čak ima 9 korisnika. 4 su postelje, 3 sobe i 3 jednokrevetne.